Radnici na radnom mjestu krate vrijeme. Malo odamo kartamo i tako. Čekamo na plaću i to je to. Mnogi od radnika u Đuri Đakoviću rade već desetljećima. Naravno da se bojimo. Prije točno 30 godina imali smo istu situaciju koja je dovela do rata. Sad ne znamo na koji način možemo izaći iz ove krize, jer ova kriza je nerješiva ako nam vlada ne izađe u susret i ne riješi ovaj problem koji je stvorila sama. Ovo sam već preživio jednom, jel? Prije ne znam koliko godina i sad treba me u mirovinu ići, ali nisam mislio da ću ovako dočekat baš ovo. Pred samom mirovinu da ja moram tu štrajkati, to je žalosno i ne znam šta bih rekao, ne znam. Neki već razmišljaju napustiti posao. Nažalost, mladi ljudi su premobilni danas. Oni vrlo lako napuste tvrtku. Bez tih mladih ljudi, bravara, zavarivača, operatera, mi u 10 dana ako ih pogubimo, Bože dragi, teško da ćemo se moći podići, odnosno to će tražiti dodatne žrtve novih ljudi, osposobljavanja, učenja, da uopće dobijemo za 6 do 8 mjeseci nekog ko može to raditi, a da je rentabilan. Na radu Đuri Đakoviću su ponosni, jedna je od najvećih industrijskih tvrtki u Hrvatskoj, a posla ne nedostaje. To je ironija. Ugovore do 2021. Vagoni su na evropskom tržištu od Francuske, Belgije i Njemačke. Kupci su zadovoljni, poveća se količina narudžbi, nema nikakvih razloga da se ovo dogodi. Zagrebačka banka otkazala je kreditiranje za nastavak proizvodnje i uprava sada traži novog kreditora. Sindikati traže ostavku uprave i pomoć od države kao većinskog vlasnika. Nijedno od društava koja nisu isplatila plaću nema blokiran račun, te poslodavci intenzivno poduzimaju niz aktivnosti kako bi u što skorijem roku ispunili obvezu isplate plaće. Dotad će radnici odlaziti kućama bez proizvodnje, a spremaju i nove akcije. Sindikati su najavili prosvjed za srijedu pred Brodsko-posavskom županijom, a spremni su autobusima ići i na Markov trg u Zagreb kako bi od vlade dobili garanciju za isplatu zaostale plaće. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Slavonski Brod.